Od 182 tisuće eura koji su raspoloživi na natječaju za razvoj lovstva i ribarstva Zagrebačke županije, za lovstvo je ukupno osigurano gotovo 132 tisuće eura, od čega je putem javnog natječaja koji je otvoren do 6. svibnja 2023. osigurano jedanaest tisuća četiri eura za poboljšanje infrastrukture u lovištima poput uređenja, izgradnja, adaptacije ili opremanja objekata za obradu i čuvanja mesa divljači, lovačkih domova i streljana te izgradnju volijera ili gatera kao i promociju lovstva. Maksimalan iznos bespovratne potpore je 13.200 eura. Ostatak sredstava u iznosu od 26.047 eura osiguran je putem javnog poziva koji je otvoren do 15. studenog 2023. a sredstva su namijenjena za poboljšanje gospodarenja s divljači i lovištem, odnosno za unos divljači u lovište, sprječavanje šteta od divljači, nabavu opreme potrebne za uzgoj divljači, zbrinjavanje lešina divljih svinja, nabavu opreme za dezinfekciju i drugog. Prijaviti se mogu lovoovlaštenici lovišta na području Zagrebačke županije, odnosno pravne ili fizičke osobe koje su stekle pravo lova u lovištu na području Zagrebačke županije na temelju zakona o lovstvu, a na području Zagrebačke županije imaju jedno ili više lovišta, te Lovački savez Zagrebačke županije. Za ribarstvo je osigurano gotovo 44 tisuća eura, a sredstva će se dodjeljivati za krajobrazno uređenje jezera i vodotoka te manifestacije. Natječaj je otvoren do 6. svibnja, a najveći iznos potpore koji će se moći ostvariti je 6,5 tisuća eura. Na natječaj se mogu javiti udruge ovlaštenici ribolovnog prava za ribolovno područje ili ribolovnu zonu na području Zagrebačke županije i Športsko ribolovni savez Zagrebačke županije. Više informacija možete pronaći na granicama Zagrebačke županije